Moje ime je Jakov i tema mog rada bila je spektralno različenje izvora nekoherentne svjetlosti za analizu svjetlosnog onečišćenja. Zapravo ću vam pokazati kako smo krenuli sa dizajnom sustava za analizu svjetlosnog onečišćenja za satelit na niskoj orbiti oko Zemlje. I prvo ću objasniti ova dva pojma spektralnog različenja i što je to svjetlosno onečišćenje. Znači, spektralno različenje je metoda pomoću koje mješavinu svjetla razdvajamo na spektre koji tvore tu mješavinu. Pri tome određujemo udio svakog spektra u mješavini. A svjetlosno onečišćenje je pojava umjetnog svjetla u noćnom nebu. I mi želimo povezati ta dva pojma i to je najlakše ilustrirati preko ove slike gdje imamo, znači, satelit, to jest detektor u svemiru koji mjeri scenu na Zemlji koja se sastoji od konačnog broja izvora svjetla, svaki sa svojim karakterističnim spektrom. Taj spektar možemo zamisliti kao da se sastoji od dva dijela. Jedan dio je normalizirani spektar koji sadrži informaciju o obliku spektra, a drugi dio je skalarni broj, taj broj A koji određuje, znači, intenzitet, to je udio tog spektra u mješavini. I cilj ovog rada je odrediti taj broj A u našoj mješavini. I sad, ciljevi našeg rada su odrediti tip izvora svjetla mjerenjem spektra kojeg emitira ta ulična rasvjeta i procijeniti udio LED rasvjete u ukupnom svjetlu emitiranog sa Zemlje. Pošto kad mjerimo spektar sa Zemlje, on sadrži mješavinu i primjer takve mješavine prikazan je na slici i on sadrži jako velik broj spektralnih linija različitih atomskih elemenata koji su prisutni, znači, u lampama. I vidimo da je to nekakav složeni tip mješavine koji je teško na jednostavan način razlučiti jer se puno tih spektralnih linija preklapaju. I u tu svrhu, za rješenje ova dva, dati odgovor na ova dva pitanja, razvili smo algoritam i sad demonstrirali smo taj algoritam i napravili blok diagram svih eksperimenata koji smo napravili. Znači, demonstrirali smo mogućnost razdvajanja mješavine spektara svjetla u izvorne spektre pomoću spektrometra i tu smo koristili metodu najmanjih kvadrata i pokazali njenu učinkovitost. Napravili smo dva tipa eksperimenta. Prvi tip je gdje smo koristili umjetno napravljene mješavine svjetla u računalnoj simulaciji. A drugi tip eksperimenta smo izmjerili eksperimentalno mješavine svjetla. U blok diagramu je na slici prikazano iscrtkano kvadrat u kojem imamo princip mješanja, gdje, znači, uzmemo spektar, pomnožimo sa udjelom u mješavini i to sve zbrojimo. Ta mješavina dolazi na detektor i izmjereni signal iz detektora mi ubacimo u naš algoritam koji onda daje udio svakog spektra u mješavini pomoću referentnih spektara. I nama su potrebni ti referentni spektri i izmjerili smo spektre ulične rasvjete u gradu Zagrebu kao i u laboratoriju. Izmjerene konvencionalne lampe su prikazane na slici i bile su četiri lampe koje su najpristupačnije u svjetlosnoj rasvjeti i izmjerili smo četiri LED žarulje. Da bi naša mjerenja bila točna, napravili smo kalibraciju spektrometra pomoću Sunca, gdje smo relativno kalibrirali intenzitet tako da smo izmjerili spektar Sunca i usporedili ga sa referentnim spektrom. Time smo dobili kalibracijsku krivulju s kojom smo pomnožili sve spektre i napravili kalibraciju. Sad, kako imamo spektre, možemo krenuti sa zapravo razlučenjem raznih mješavina i demonstrirali smo razlučenje umjetnih mješavina svjetla formiranih pomoću osam, znači, naših referentnih spektara od ovih osam lampi koje smo malo prije prikazali. Diagram jednostavne Monte Carlo analize prikazan je na slici gdje smo pomnožili
te naše referentne spektre sa slučajno generiranim brojevima koji zapravo predstavljaju udio svake te lampe njenog spektra u mješavini i tu mješavinu smo ubacili u algoritam koji nam je dao procjenu udjela svakog od tog svjetla. I rezultati su prikazani na grafu gdje na x osi su zapravo ti slučajno generirani udjeli, a na y osi su naši procijenjeni udjeli pojedinog svjetla i metoda je pokazala da postoji linearna ovisnost između procijenjenih i zapravo naših generiranih rezultata, čime smo zapravo demonstrirali njen rad. I eksperimentalno smo u sljedećem koraku potvrdili taj rad tako što smo izmjerili zapravo stvarne mješavine. Stavili smo dvije lampe iza difuzora sa crnim kartonom koji je imao na sebi rupu, tako da je jedan mali dio svjetla samo prolazio. I kako smo mijenjali poziciju jedne i druge lampe, tako se mijenjao njihov udio u mješavini. To smo izmjerili sa spektrometrom i te mješavine smo onda ubacili u naš algoritam i on je dao procjenu udjela jedne i druge lampe. Međutim, mi smo izmjerili spektar pojedine lampe i iz tog spektra izračunali njegovu energiju i onda smo, kako smo imali izmjeren spektar mješavine, mogli smo izračunati energiju mješavine i dijeljenjem energije jedne lampe sa mješavinom dobili smo udio, znači udio energije lampe u mješavini. I te rezultate izračunate energijom smo prikazali na x osi ovog grafa, a na y osi su naši procijenjeni rezultati sa algoritmom i dobili smo najveću pogrešku od 7%. Problem sa spektrometrom je da je on dosta velik i zahtjeva složenu optiku, a za satelit je predviđeno nekoliko filtriranih detektora koji su simbolično prikazani na slikama, a naš cilj je bio otkriti koliko nam je potrebno tih filtriranih detektora i njihove optičke karakteristike. Znači, koristili smo isti algoritam za analizu mješavina, ali ovog puta koje smo filtrirali sa uskopojasnim detektorima, to jest filtrima, i glavni cilj rada bio je dizajnirati filtre za detektore kako bi uspješno procijenili udio LED rasvjete u mješavni svjetlo. Mi također smo otkrili da obična RGB kamera sa 3 kanala to nije bila u stanju. Kako su izgledali ti filtri? Na slici su prikazani dizajnirani filtri za koje je trebalo jako puno vremena da ih odaberem, znači da složim tu kombinaciju, i postupak njihovog dizajna se sveo na ispitivanje spektralnih linija različitih elemenata koji se mogu naći u plinovima tih lampi. I ova dva, to su svi filtri desno od više od 546 nanometara, a filtri koji su lijevo su filtri u kojima je sadržana energija LED rasvjete, ali tako da minimizira energiju od svih ostalih lampi. I koristeći te dizajnirane filtre, ponovno smo izvrtili našu Monte Carlo analizu, gdje smo opet generirali, znači, mješavine iz 4 visokotlačne spektra lampi i LED rasvjete da bi dobili mješavine i pomoću algoritma odredili udio LED spektara iz mješavine. I rezultat pokazuje ponovno da smo dobili linearnost i time smo uspješno procijenili udio LED rasvjete iz mješavine. I ove rezultate smo sad u daljnjem koraku potvrdili sa eksperimentalnim mjerenjima gdje smo u simulaciji filtrirali te mješavine sa filtrima i ponovno dobili rezultate gdje je najveća pogreška bila 7%. I za zaključak, razvili smo algoritam za razlučenje, eksperimentalno teoretski demonstrirali njegov rad pomoću spektrometra i dizajnirali pojedinačne filtre koji se mogu koristiti za satelit.
daljni rad bi uključivao zapravo nabavu tih filtara i detektora za razvoj nekog prototipa. To je to.